pečena slatka jela. Ova jela prave se od smjese izmiješane od mlijeka, brašna i jaja u takvom omjeru da se može lijevati. Temeljna je namirnica u ovoj smjesi mlijeko. Potrebni su dodaci brašno i jaje, a sve ostalo je za poboljšanje. Palačinke su mekani tanki mlinci koji se ispeku na dobro omaštenoj tavi od posve rijetke smjese. Za 4 osobe uzima se 3 decilitra mlijeka ako za osobu dostaju 2 palačinke. Na 3 decilitra mlijeka računa se otprilike 15 deka brašna, a dovoljno je jedno jaje. Obično se u palačinke stavlja jedno jaje, no ako želimo da palačinke budu posve lagane, treba u tijesto razmutiti samo žumanjke, a od bjelanjaca istući snijeg, pa ga kasnije polagano umiješati u tijesto. Ako se stavi cijelo jaje, može se staviti 1 gram sode bikarbone da ne bude žilave. Pri pravljenju ove smjese treba paziti da se najprije izmiješa malo jaja i malo brašna. Doda malo mlijeka, zatim opet brašna i opet malo mlijeka, tako da se od brašna ne naprave grudice. Od glatko izmiješane smjese peku se palačinke u limenoj crnoj tavi, tako da se u tavi najprije ugrije mast ili ulje. Suvišak masnoće se odlije, a zatim se malom sipačom ulije u tavu smjesa, koja se mora tanko razliti. To se postigne na taj način da se tava okreće dok se smjesa jednako po cijeloj tavi ne razlije. Zatim se stavi na vatru, ispeče na donjoj strani, okrene i peče na drugoj strani. Da se palačinka može lako okrenuti, treba je nožem okolo oblijepiti i žlicom uliti ispod palačinke malo vruće masti ili ulja. Tavu treba malo protresti, palačinku nožem ili lopaticom okrenuti. Početnice mogu sebi pomoći poklopcem ili limenim tanjurom, tako da poklopac stave na palačinku i tavu okrenu. Palačinka ostane na poklopcu, sklizne natrag u tavu da se i na drugoj strani prepeče. Za drugu palačinku treba ponovo uliti mast ili ulje na tavu, dobro ugrijati, suvišak masnoće odliti, a zatim opet sipačom uliti smjesu. Palačinke su bolje što su tanje i mekanije.